Najenjavaju neredi u međuljudskim odnosima u gradskoj tvrtki Čistoća. Direktor Tomislav Tabak u odgovoru na naš upit o navodima koje je u emisiji 1 na 1 iznio predsjednik sindikata radnika Čistoće Nikša Šutalo, napisao je kako se Šutalo prije nekoliko mjeseci sastao s Marom Kristićem, pomoćnikom direktora u toj tvrtki, i molio ga da razgovara s upravom te ju nagovori da mu da mjesto vozač specijalnog vozila, a da će on zauzvrat prestati sa svojim djelovanjem. Kaže kako im je Kristić sve to prenio, no pred našim kamerama Kristić je napravio odmak od ovih tvrdnji. Prvo želim reći da to što sam ja u dobroj vjeri i dobronamjerno članovima uprave prenio svoj razgovor s gospodinom Šutalom, to ne znači da sam ja spreman biti bilo čiji apologeta u reakcijama na medijske istupe, niti u nekim pravosudnim ili istražnim aktivnostima s kojima nemam veze. Kristić ističe kako nikad nije odbio izjavu pa se stoga očitovao i u ovom slučaju, to jest o činjenici što ga je Tabak upleo u cijelu priču. Da, ja sam se zaista našao i razgovarao s gospodinom Šutalom na nekoliko tema. Jedna od tih tema koju on spomenuo bila je njegova želja da on postane vozač specijalnog vozila u Čistoći. A druga tema je bila da se radnicima Čistoće u buduće liječnički pregledi ne obavljaju u Poliklinici Glavić, nego u Domu zdravlja u Dubrovniku. Dakle, to su bile dvije teme o kojima smo mi razgovarali na tom sastanku i gospar Šutalo je sam od mene tražio da ja to prenesem upravi društva. Dakle, on mene nije nagovarao da ja... za njega molim upravu da se tome usliši, nego samo jednostavno da te njegove zahtjeve prenesem upravi. Tvrdnje da je Šutalo od njega tražio da mu dogovori posao ili da od uprave to traži, Kristić opovrgava. Nije tražio me da nagovaram upravu, nego je to apsolutno na upravi. Dodaje Kristić kako je Šutalo iznio taj zahtjev u razgovoru s njime, no kako taj zahtjev postoji od ranije, tako da ga na ništa nije nagovarao. Iz Kristićevih odgovora stječe se dojam kako Tomislav Tabak zapravo dosta stvari tvrdi i radi na svoju ruku, a to potvrđuju i sljedeći navodi. Je li vas gospodin Tabak kontaktirao prije nego što vas je spomenuo u odgovoru na naš upit jučer? Pa, gospodin Tabak mi je rekao da će me zvati sa Dubrovačke televizije. I to nije vam rekao da će vas spomenuti u kontekstu tog razgovora sa gospodinom Šutalom? Rekao mi, ali vjerojatno već obavio tu aktivnost, odnosno on je već iskomunicirao što ima iskomunicirati prema Dubrovačkoj televiziji. Je li smatrate da je trebao postupiti drugačije? Pa ja osobno smatram da me prije svega trebao pitati je li ja želim da me se na bilo kakav način uključi, ali evo to je njegov model rada, ja ga neću komentirati, ja sam svoju izjavu dao, ja nemam problem s tim. Nakon svega navedenoga može se postaviti niz pitanja. Zašto Tabak tvrdi jedno, a Kristić drugo? Zašto se od borbe za radnička prava cijela priča svela na politikanstvo i međusobne optužbe? Je li moguće da je jedan sindikalni povjerenik uspio do ove mjere uzburkati vode u jednoj gradskoj tvrtki? Neka od ovih pitanja ostaju neodgovorena.